Noć konačne odluke, tko će biti hrvatski predsjednik sljedećih 5 godina. Nakon zatvaranja birališta sve oči uprte su u izborne rezultate. Svaka informacija i rezultati po biračkim odborima prikupljali su se i u izbornim stožerima HDZ-a i SDP-a u Slavonskom Brodu. Prve izlazne ankete idu u korist HDZ-ove Kolinde Grabar-Kitarović, koja je s 51,4% tjesno, no s obzirom na okolnosti uvjerljivo vodila nad političkim suparnikom SDP-ovim Ivom Josipovićem. No prvi neslužbeni izborni rezultati objavljeni u 20 sati donose prvi veliki preokret. Državno izborno povjerenstvo na 34% obrađenih biračkih mjesta donosi podatke koji govore da sada vodi Ivo Josipović, i to sa 52%. Već pola sata poslije postotak potpore HDZ-ovoj kandidatkinji raste. U oba izborna stožera napetost, no i dalje optimizam. Kao što vidite, rezultati iz minute u minute se mijenjaju. Izlazne ankete pokazuju jedno, trenutno rezultati DIP-a drugo. U ovom trenutku Brodsko-posavska županija je prema očekivanju, znači, u blagoj prednosti za Kolindu Grabar-Kitarović. To ne znači da dok ne dođu svi potencijalni rezultati nećemo biti izjednačeni ili ovo. Ovo je tradicionalno desna sredina, rezultati koji nisu neočekivani, ali i dalje se nadamo da ćemo izjednačiti taj rezultat i da je naš pobjednik, naravno, bivši predsjednik i sadašnji Ivo Josipović. Vjerujem u pobjedu i siguran sam da je gospođa Kolinda Grabar-Kitarović nova hrvatska predsjednica i siguran sam u bolje sutra. Ona je žena koja sigurno nosi domovinu u srcu i koja je sposobna da odgovori na sva ona pitanja koja su ovdje neodgovorena. Ona je sposobna da Hrvatsku povede doista u bolje sutra. I dok se u stranačkim stožerima s nestrpljenjem čekaju rezultati, u županijskom izbornom povjerenstvu pristižu glasački listići iz gradova i općina. 5, 21. Treći veliki preokret dogodio se u točno 21 sat i 11 minuta. Na stranicama Državnog izbornog povjerenstva prvi puta postotak ide u korist Kolinde Grabar-Kitarović. Sada vodi sa 50,13%. U županijskom HDZ-u rezultati su dočekani s oduševljenjem i pljeskom. Ja bih se kao prvo zahvalio svim građanima Brodsko-posavske županije koji su izišli na izbore. Neslužbeno je to preko 50% naših građana izišlo na ove izbore. Mislim da je to prava demokracija, znači jedan pravi uzorak. Posebno se zahvaljujem naravno onim biračima koji su svoj glas povjerili gospođi Kolindi Grabar-Kitarović, našoj kandidatkinji za predsjednicu Republike Hrvatske. Mislim da će u Brodsko-posavskoj županiji i kao cijelo Hrvatsko prvenstvo živjeti gospodarstvo, a normalno da očekujemo i nekako veću brigu predsjednice da ne dođe na kraju mandata 3 puta u 2 mjeseca u našu županiju, već kontinuirano da posjećuje naše građane i da vidi njihove probleme i proba u tom pomoći. U izbornom stožeru SDP-a uz optimizam sada i doza realnosti. Naime, izborni rezultati u nastavku večeri pokazuju laganu prednost, a rezultati za Brodsko-posavsku županiju očitu dominaciju glasova za Kolindu Grabar-Kitarović. Ovdje u kampanji se obećavali stvari koje naravno nisu realne. Moramo znati što predsjednik prema Ustavu može napraviti, što ne može. Neke stvari se neće promijeniti. Svi zajednički moramo donijeti konačan sud o tome u sljedeću godinu ili 2 dana kako će Hrvatska živjeti. Pustimo predsjedničke izbore, ovo je jedan festival demokracije. Na nama i sutra u Slavonskom Brodu i u Brodsko-posavskoj županiji ostaju isti problemi i koji mora rješavati naš gradonačelnik i naš župan. I ako ne sjednu za ovaj stol, nećemo ih riješiti, unatoč kogod bio predsjednik Republike Hrvatske. Ono što je bitno za istaći je to da je i grad Brod kao i cijela Hrvatska očigledno podijeljena 2 podjednaka dijela, manje više, dakle duboke podjele i grada i cijele države, cjelokupnog društva, ali kažem, evo, mi smo se konsolidirali, siguran sam da je ovo samo jedna generalna proba, dakle za izbore koje nas očekuju krajem godine i tokom godine sigurno da ćemo još rasti i da ćemo spremno dočekati parlamentarne izbore. U 22 sata konačna potvrda prognoza brojnih analitičara. Prednost Grabar-Kitarović raste na 98% biračkih mjesta, dobila je 50,54%, Ivo Josipović 49,46%.
Toka, vidjeli smo i sami od početka da je bilo veliko zanimanje i da kažem jedne i druge strane da ljude animira da iziđu na izbore i smatrali su ovo važnim izborima i kako to mi možemo reći, to je jedna prekretnica, to nisu izbori za Kolindu i Josipovića, već to su izbori kojim putem će Hrvatska krenuti. Ovdje je atmosfera, stvarno je veselo i svi smo sretni i zadovoljni. Ovom prilikom bih zahvalila svim našim glasačima. Ljudi su prepoznali da gospođa Kolinda Grabar-Kitarović je snažna, hrabra žena koja zna, može i želi, koja voli svoju domovinu i ljudima je bila potrebna promjena, a to je ono što gospođa Kitarović nudi. Mi smo bili uvjereni u pobjedu cijelo ovo vrijeme i znali smo da će svi građani Hrvatske prepoznati pravog kandidata u osobi Kolinde Grabar-Kitarović. Ujedno se zahvaljujem svim našim glasačima koji su dali svoj glas našoj kandidatkinji, a posebno građanima Slavonskog Broda i naše županije. U svom obraćanju sinoć Kolinda Grabar-Kitarović zahvalila se stranci, obitelji, volonterima, rekla je hvala i poljoprivrednicima, radnicima, seljacima, umirovljenicima, kojima kaže moramo vratiti dostojanstven život. Ovo je jedan šansvena oč, ali nema mjesta prijateljstva. Ima mjesta veselju i radosti, ali posao nas čeka, ne sutra, nego večeras. Idemo već večeras raditi za boljitak naše drage hrvatske domovine. Neslužbeni rezultati koje je DIP objavio jutros pokazuju da je za Kolindu Grabar-Kitarović glasalo ukupno 50,74%, a za Ivu Josipovića 49,26% birača. Razlika je oko 32 tisuće glasova. U svakom slučaju Hrvatska od sinoć piše novu stranicu u političkoj povijesti. Ivo Josipović tako je postao prvi predsjednik kojemu nije od ruke pošlo osvojiti drugi mandat za redom. S druge strane, Kolinda Grabar-Kitarović ostaće upisana u povijest kao prva predsjednica Hrvatske.